Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno, prva godina javnog djelovanja, svezak drugi, dio prvi, 46. poglavlje. Iškariot prodaje Diomedu Aglajin nakit. Jerihonska tržnica, ali ne ujutro, uvečer, u dugom, veoma toplom zalazu sunca usred ljeta. Od jutarnjeg pazara ostaju samo otpaci povrća, hrpe izmetina, slama ispala iz košara ili magrećih ulara i komadi dronjaka. Nad svima slavlje slave muhe, a sunce čini da sve kisne i da se isparuje smrad. Prostrani trg je prazan. Koji rijetki prolaznik, koji svadljivi deran, koji kamenjem gađa ptice na stablima. Pokoja žena na putu prema Zdencu i dosta. Isus stiže iz jedne ulice i gleda naokolo. Još ne vidi nikoga. Strpljivo se naslanja na jedno deblo i čeka, nalazeći načina da govori deranima o ljubavi koja počinje od Boga i silazi od Stvoritelja na sve stvorove. Ne budite okrutni. Zašto hoćete smetati pticama koje žive u zraku? Gore imaju gnjezdo, imaju svoje male ptiće. Nikome ne čine zla. Daruju nas pjesmom i čistoćom, jer jedu izmetine i kukce koji škode usjevima i voću. Zašto ih ranjavati i ubijati? Zašto lišavati njihove mlade hranitelja? Zašto lišavati hranitelje njihovih mladih? Biste li vi bili zadovoljni da neki zlobnik uđe u vašu kuću i da je razori, ili da vam ubije roditelje, ili da vas odvede daleko od njih? Svakako ne biste bili zadovoljni. Pa onda zašto činite ovima nevinima ono što ne biste htjeli da se vama čini? Kako će biti moguće da jednog dana ne činite zla čovjeku, ako kao djeca otvrdnete svoja srca nad golorukim plemenitim stvorencima kao što su ptičice? A ne znate li da zakon kaže: ljubi bližnjega kao samoga sebe. Tko ne ljubi bližnjega, ne može ljubiti ni Boga. A tko ne ljubi Boga, kako može ići u njegovu kuću i moliti ga? Bog bi mu mogao reći i kaže u nebesima: odlazi, ne poznajem te, ti sin, ne ljubiš braću, nemaš obzira prema ocu u njima koji ih je stvorio. Zato nisi brat ni sin, nego nezakonito dijete, pastorak Bogu, polubrat braći. Vidite li kako ljubi on, vječni gospodin? U najhladnijim mjesecima pomaže naći pune sjenike, da se u njima nastane njegove ptičice. U vrućim mjesecima daje hladovinu od stabala da ih zaštiti od sunca. U zimi je žito jedva pokriveno zemljom, pa se lako otkrije sjeme i njime se hrani. Ljeti njihovu žeđ ublažuje sočnim voćem, te daje da se gnjezda mogu graditi vrla čvrsta i topla od sjena i vune koju ovce ostavljaju na kupini. A on je gospodar, a vi mali ljudi koje je on stvorio kao i ptice, prema tome njihova braća u stvorenom svijetu, zašto hoćete biti različiti od njega, misleći da vam je dopušteno okrutno postupati s tim malim životinjama? Budite svima milosrdni, ne lišavajte nikoga onoga što je njegovo pravo, ni među braćom ljudima, ni među životinjama koje su vaši sluge i prijatelji i Bog. Učitelju, zove Šimun, Juda dolazi. I Bog će s vama biti milosrdan, dajući vam sve što vam treba, kao što daje i ovim nevinima. Pođite i nosite sa sobom mir Boži. Isus razdvaja krug dječaka, kojemu se bilo pridružilo i starijih, te ide prema Judi i Ivanu, što dolaze žurno iz jedne druge ulice. Juda je razdragan. Ivan se smiješi Isusu, ali se ne čini da je baš sretan. Dođi. Dođi, dođi, učitelju, mislim da sam dobro obavio. Ipak dođi sa mnom, na ulici se ne može govoriti.
Kamo, Juda? U svratište, već sam unajmio 4 sobe. O, nešto skromno, ne boj se. Toliko da se može odmoriti u krevetu nakon tolike neudobnosti na ovoj vrućini. I da jedemo kao ljudi, a ne kao ptice na grani. I da razgovaramo u miru. Prodao sam vrlo dobro, zar ne, Ivane? Ivan se ponaša odsutno, bez mnogo oduševljenja. Ali Juda je tako zadovoljan svojim poslom. Ne opaža kako ima malo zadovoljstva u Isusu što se tiče smještaja, a ne opaža ni ponašanje Ivanovo. Juda nastavlja. Pošto sam prodao skuplje nego li sam bio procijenio, rekao sam, pravo je da od toga uzmem 1 svotu, 100 dinara, za naše krevete i za našu hranu. Ako smo iznemogli mi, koji smo ipak jeli, Isus mora da je sasvim iznemogao. Dužnost mi je paziti da se ne razboli moj učitelj. Dužnost iz ljubavi, jer ti me ljubiš i ja te ljubim. Ima mjesta i za vas i za ovce, kaže pastirima. Na sve sam mislio. Isus ne kaže ni jedne riječi. Slijedi ga zajedno s ostalima. Stižu do malog drugorazrednog trga. Juda kaže, vidiš li onu kuću bez prozora prema ulici i s jednim vratašcima tako uskim kao da su pukotina? To je kuća zlatara Diomeda. Čini se da je ono siromašna kuća, zar ne? Ali u njoj ima toliko zlata da bi se njime mogao kupiti Jerihon. Haha, Juda se zlobno smije. A među tim zlatom mogu se naći i mnoge ogrlice i posude. I također i druge stvari svih najutjecajnijih osoba u Izraelu. Diomed, oh, svi se prave kao da ga ne poznaju, ali svi ga poznaju. Od Herodovaca do svih eto. Na onom glatkom, siromašnom zidu mogli bi se napisati misteriji i tajna. Kad bi oni zidovi govorili, a ne sablažnjavati se zbog načina na koji sam pregovarao o poslu, Ivane, ti bi umro od čuđenja i skrupula. Da pače, slušaj, učitelju, ne šalji me više s Ivanom u stanovite trgovine. Zamalo mi nije sve upropastio. Ne zna brzo shvatiti, ne zna poricati, a s prepredenjakom, kao što je Diomed, treba biti okretan i hladnokrvan. Ivan govori tiho. Govorio si neke stvari. Tako nezamislive i tako. Tako, da, učitelju, ne šalji me više. Ja sam sposoban samo ljubiti. Teško će nam još trebati takve prodaje, odgovara Isus ozbiljan. Eno namo svratišta, dođi učitelju. Govorit ću ja jer ja sam sve ugovorio. Ulaze. Juda razgovara s gospodarom koji naređuje da se ovce odvedu u staju, a onda vodi goste u jednu sobicu gdje su 2 rogožine za krevet, sjedala i 1 spreman stol. Zatim se povuče. Govorimo odmah učitelju dok su pastiri zabavljeni smještanjem ovaca. Slušam te. Ivan može kazati jesam li iskren. Ne sumnjam u to. Među čestitim ljudima ne smije biti potrebna prisega ni svjedočanstvo, govori. Stigli smo u Jerihon u 6 času. Bili smo oznojeni kao životinje pod teretom. Nisam htio da Diomed stekne dojam da me goni žurna potreba. Zato sam najprije došao amo, pa sam se osvježio i obukao čiste haljine. Htio sam da tako učini Ivan. Oh, nije htio ni pomazati ni urediti kosu. Ali ja sam napravio svoj plan dok sam išao putem. Kad se večer približavala, rekao sam, hajdemo. Sad smo već bili odmoreni i svježi kao 2 bogatuna na putovanju iz zabave. Kad smo se približavali Diomedu, rekao sam Ivanu, potvrđuj što govorim, ne poriči i budi okretan u shvaćanju. Ali bilo bi bolje da sam ga ostavio vani,
Ni u čemu mi nije pomogao, da pače. Srećom, ja sam brz za dvojicu i sve sam popravio. Iz kuće je izlazio carinik. Dobro, rekoh. Kad taj tu izlazi, naći ćemo novca i ono što želim kako bih usporedio. Jer carinik, lihvar i lupež, kao i svi njemu slični, uvijek ima nakita dobivenog prijetnjama i lihvarstvom od onih nesretnika koje taksira više nego što je dopušteno, da bi imao sredstva za uživanje u bančenju i sa ženama. A u velikom je prijateljstvu s Diomedom koji kupuje i prodaje zlato i meso. Ušli smo pošto sam se predstavio. Kažem ušli, jer drugo je otići u predvorje gdje on hini da pošteno obrađuje zlato, a drugo je sići u podrum gdje on obavlja prave poslove. Čovjek mu mora biti dobro poznat da bi to mogao. Kad me je vidio, rekao mi je: zar još hoćeš prodavati zlato? Slabe su prilike i malo imam novca. Obična njegova pjesma. Odgovorio sam mu: ne dolazim prodavati, nego kupovati. Imaš li nakita za ženu, ali lijepih, bogatih, dragocjenih i teških od čistog zlata? To je Diomeda zapanjilo i upitao je: želiš li ženu? Odgovorio sam mu: ne brini se za to, nije za mene. To je za ovog mojeg prijatelja koji je zaručnik i želi kupiti zlato za svoju dragu. I tu se Ivan počeo ponašati poput djeteta. Diomed koji ga je gledao, vidio je da postaje crven kao grimiz. Prljavi starac, a takav je Diomed, rekao je: ej, dok samo čuje da se spominje zaručnica, momak pada u ljubavnu groznicu. Upitao je: je li vrlo lijepa tvoja zaručnica? Udario sam nogom Ivana da ga probudim i da shvati da se ne smije glupo ponašati. Ali je on odgovorio jednim tako prigušenim da je Diomed posumnjao. Tada sam progovorio ja: ne treba da te zanima je li lijepa ili nije lijepa, starče. Nikad neće biti među onim ženama zbog kojih će te pakao dobiti. Čestita je djevica, a naskoro će biti čestita supruga. Van s tvojim zlatom. Ja sam svadbeni djever i dužnost mi je da pomognem mladiću. Ja, Judejac i građanin. On je Galilejac, zar ne? Uvijek se odajete tom kosom. Je li bogat? Veoma. Onda smo otišli dolje. I Diomed je otvorio kovčege i kase. Ali, reci istino, Ivane, zar se nije činilo da smo u nebu, kad smo se našli pred onim dragim kamenjem i zlatom? Ogrlice, vijenci, narukvice, naušnice, mrežice od zlata i dragog kamenja za kosu. Ukosnice, kopče, prstenje. Ah, kojeg li sjaja! Vrlo dostojanstveno odabrao sam jednu ogrlicu, otprilike kao što je ona Aglajna. I prstenje, kopče, narukvice, sve kao ono što sam imao u kesi i u jednakom broju. Diomed se snebivao i pitao: zar još, ali tko je taj? I tko je zaručnica, princesa? Kad sam izabrao sve što sam želio, rekao sam: cijena? Ah, koje litanije pripravnih jadikovki na vremena, na takse, na opasnost, na lopove. Ah, koje druge litanije uvjeravanja u poštenju, a onda eto odgovora: upravo jer si ti, kazat ću ti istinu bez pretjerivanja, ali manje od toga ni jednu drahmu. Tražim 12 talenata srebra. Lupežu, rekao sam. Rekao sam: hajdemo, Ivane, u Jeruzalemu ćemo naći nekoga tko nije ovoliki lupež. I hinio sam da izlazim. Dotrčao je za mnom. Stani, moj prijatelju, ljubljeni moj prijatelju. Dođi, čuj svoga siromašnog slugu. Ne mogu manje, baš ne mogu. Gledaj, evo snizujem do skrajnjih granica, upropaštavam se. To činim jer si mi uvijek bio prijatelj i dao mi da napravim poslove. 11 talenata, eto.
To je što bih dao kad bi to zlato morao kupiti od kojeg gladnog čovjeka. Ni novčića manje. To bi bilo kao da vadim krv iz mojih starih žila. Zar ne da je tako govorio? Poticao je na smijeh i izazivao odvratnost. Kad sam vidio da više neće mijenjati cijenu, priredio sam iznenađenje. Prljavi starče, znaj da ne želim kupiti nego prodati. Ovo hoću da prodam, gledaj. Lijepo je kao i tvoje. Rimsko zlato i novih oblika. Otići će ti kao na jagmu. Tvoje je za 11 talenata. Toliko si tražio za ovo. Ti procijenio, ti plati. Tada, to je izdaja. Izdao si moje poštovanje prema tebi. Ti si moja propast. Ne mogu dati toliko, urlao je. Ti si procijenio, plati. Ne mogu. Pazi, odnijeću drugima. Ne, prijatelju. I pružaše svinu te ruke zaglajnom hrpom. Pa onda plati. Morao bih zahtijevati 12 talenata, ali se zadovoljavam tvojom posljednjom cijenom. Ne mogu. Lihvaru, pazi, ovdje imam svjedoka i mogu te prijaviti kao lupeža. A nabrojao sam i druge vrline, kojih ne mogu sada ponavljati zbog ovog dječaka. Konačno, budući da mi je bilo do toga da prodam i da obavim prodaju brzo, rekao sam mu jednu stvarčicu između mene i njega koju neću održati, ali kakvu vrijednost ima obećanje dano jednom lopovu, i zaključio sam s 10 talenata i pol. Otišli smo uz plač i ponude prijateljstva i žena, a Ivan samo što nije zaplakao. Ali što te briga da te drže pokvarenjakom? Dovoljno je da to nisi. Ne znaš li da je svijet takav, a da si ti izrod svijeta? Mladić koji ne poznaje slast žene. Hoćeš li da ti to tko vjeruje? Ili, ako ti vjeruju, ja ne bih želio da o meni misle ono što mogu misliti o tebi oni koji vjeruju da nisi željan žene. Evo, učitelju, broj ti sam. Imao sam hrpu novca, ali sam se navratio k stariniku i rekao mu: uzmi natrag ovaj suvišni teret i daj mi u zamjenu talente koje ti je dao Izak. Zato sam doznao kad je posao bio obavljen, ali rekao sam kao posljednje Izaku u Diomedu: znaj da Jude iz hrama više nema, on više ne postoji. Sad je učenik jednog sveca, zato se pravi da me nikad nisi poznavao ako ti je stalo do glave. I zamalo da mu nisam zavrnuo vratom, jer mi je što šta rđavo odgovorio. Što ti je odgovorio? Pita ravnodušno Šimun. Rekao mi je: ti učenik jednog sveca, neću toga nikada vjerovati, ili ću uskoro ovdje vidjeti i tog sveca gdje traži od mene koju ženu. Rekao mi je: Diomed je stara nesreća svijeta, ali ti si ona nova i ja bih se još mogao promijeniti, jer sam kao starac postao ovo što jesam. Ali ti se ne mijenjaš, tako si rođen. Prijavi starac, niječe tvoju moć, razumiješ li? I kao dobar Grk kazuje mnoge istine. Što hoćeš reći, Šimune? Misliš li na mene? Ne, na sve. To je čovjek koji poznaje zlato iz srca na isti način. Lupež je prljavac svih najprljavih trgovina. Ali se u njemu osjeća filozofija velikih Grka. Poznaje čovjeka, životinju sa 7 kandža grijeha polipa, koji davi dobro, poštenje, ljubav i toliko drugih stvari u sebi i u drugima. Ali ne poznaje Boga. I zar bi ga ti htio o njemu poučiti? Ja, da, zašto ne? Grešnici su koji treba da upoznaju Boga. Istina. Ali učitelj ga mora poznavati da bi mogao druge o njemu poučavati. A za ga ja ne poznajem. Mir, prijatelji, dolaze pastiri. Ne smučujmo njihov duh međusobnim tužakanjima. Jesi li ti izbrojio novac? Dosta. Dobro privedi kraju svako svoje djelo, kao što si priveo ovo, i ponavljam ti: u buduće, ako možeš, ne laži ni zato da postigneš neko dobro djelo.
ulaze pastiri. Prijatelji, ovdje je 10,5 talenata. Manjka samo 100 dinara što ih je Juda zadržao za troškove smještaja. Uzmite. Sad ćeš ih sve dati? Pita Juda. Sve. Neću ni jednog novčića od tog novca. Mi dobivamo milodare od Boga i od onih koji pošteno traže Boga. I nikada nam neće uzmanjkati što nam je prijeko potrebno. Vjeruj. Uzmite i budite sretni kao što sam ja radi krstitelja. Sutra ćete ići njemu u tamnicu. Dvojica, Ivan i Matija. Šimun će s Josipom poći Iliji da ga obavijesti i da dobije upute za ubuduće. Ilija zna. Zatim će se Josip vratiti s Levijem. Mjesto gdje ćemo se naći za 10 dana kod ribljih vrata u Jeruzalemu u prvom času. A sada jedimo i počinimo. Sutra u cik zore ja odlazim sa svojima. Za sada vam nemam što drugo kazati. Poslije ćete znati o meni. I vinje iščezava pri lomljenju kruha koje Isus obavlja.